Pozdrav svima i dobrodošli na digitalno putovanje bistranskom baštinom koje su za vas pripremili članovi udruge Ekomuzeji Bistra. Općina Bistra smještena je u sjeverozapadnom dijelu Zagrebačke županije. Prostire se duž obronaka Medvednice sa zagorske strane, od Sljemenskog vrha do lijeve obale rijeke Krapine na zapadu. Iako je dugo pripadala Kotaru Stubica, Bistra je kao samostalna općina ustrojena 1995. godine i obuhvaća 6 naselja. Bukovje Bistransko, Donju Bistru, Gornju Bistru, Novake Bistranske, Oborovo Bistransko i Poljanico Bistransko. Prema popisu iz 2011. godine broji 6632 stanovnika. Zaštitnik je općine Sveti Nikola Biskup, pa se dan općine obilježava 6. prosinca. Ovome svecu posvećena je i naša župna crkva. Najstariji tragovi življenja na prostoru današnje Bistre datiraju iz kamenog doba, a arheološki nalazi iz kasnobrončanog razdoblja čuvaju se u Arheološkom muzeju u Zagrebu. U zavičajnoj zbirci osnovne škole Bistra također se čuva vrijedan arheološki nalaz, ulomak kamenog čekića koji je 2004. godine na području Donje Bistre pronašao učenik Luka Sedlić. Najstariji zapis imena Bistra datira iz 1209. godine, a radi se o ispravi kralja Andrije II. Na području općine Bistra nalazi se 11 zaštićenih spomenika sakralnog i profanog graditeljstva, uključujući inventar baroknog i historicističkog stila koji su upisani u Registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Arhitektonskim, stilskim i prostornim obilježjima naročito se ističe barokni dvorski kompleks grofova Oršić iz 18. stoljeća. Udruga Ekomuzej Bistra osnovana je 2016. godine. Cilj udruge je zaštita, istraživanje i prezentacija kulturne i prirodne baštine te civilizacijskih vrijednosti bistranskog kraja u svrhu kontinuiranja lokalnog identiteta, podizanja kvalitete života i održivog razvoja lokalne zajednice. A kako bismo ostvarili svoj cilj i svoju svrhu, tijekom protekle 4 godine proveli smo niz aktivnosti. Pripremali smo i postavljali izložbe. Održali smo kreativne radionice. Organizirali smo poučna predavanja. Zajedno s konzervatorima smo na terenu istraživali i evidentirali tradicijske drvene hiže i predmete. Pružali smo stručnu pomoć vlasnicima kulturnih dobara u prijavi programa financiranja. Pokrenuli smo postupak prijave zaštite nematerijalnog umijeća izrade kraluša i kravata, tradicijskog nakita bistranskog kraja, te snimili kratkominutni film. Objavili smo niz znanstvenih i stručnih članaka i dvije brošure o tradicijskim običajima bistranskog kraja. Sudjelovali smo u raznim manifestacijama, uključujući i Dane europske baštine. Educirali smo se i organizirali stručne izlete i posjete hrvatskim muzejima i ekomuzejima. A 2018. godine organizirali smo međunarodni znanstveno-stručni skup o ekomuzejima pod nazivom Uloga ekomuzeja u razvoju lokalnih zajednica. U 2020. godini ostvarili smo naš veliki cilj. Osigurali smo financijsku potporu za provedbu projekta obnove zgrade stare škole u Poljanici Bistranskoj i njezinu kulturno-turističku revitalizaciju kroz mehanizam integriranih teritorijalnih ulaganja kulturne baštine na području urbane aglomeracije Zagreb. Stoga ćemo naredne 3 godine kao partneri općine Bistra te u suradnji s turističkom zajednicom Zagrebačke županije raditi na razvoju kulturno-turističkih sadržaja Ekomuzeja Bistra. A pitate se, zašto ekomuzej? Pa zato što su ekomuzeji teritorijalni muzeji rasprostranjeni na čitavom području specifičnog identiteta, koji sa svojim sastavnicama i uz angažman lokalne zajednice interpretiraju baštinu i baštinske fenomene te ju čine održivom. Hrvatski zakon o muzejima također je prepoznao ekomuzeje kao modele održivog upravljanja prirodnom i kulturnom baštinom, koji koriste mehanizme partnerstva, umrežavanja i baštinskog aktivizma. A ako pak želite virtualno upoznati baštinu Bistre, predlažemo da istražite našu interaktivnu mapu Kulturni krajolik Bistre, koja se nalazi na našoj internetskoj stranici. Na mapi tako možete pronaći gdje se u Bistri još nalaze stare drvene hiže, gdje je Kojizdenec, Stara Lipa, Kovačnica. Dajte si odrška i saznate nešto više o bistranskom kulturnom krajoliku. A naš digitalni susret pogled je s prozora u aktualno stanje, ali i u budućnost,
jer ćete vidjeti kakve imamo planove s našim ekomuzeom. Za sjedište ekomuzeja odabrana je stara školska zgrada u Poljanici Bistranskoj, izgrađena 1878. godine. Zbog svojih arhitektonskih i prostornih značajki zaštićena je kao kulturno dobro Republike Hrvatske. Nastava se u toj zgradi održavala sve do 1966. godine. Danas je u njoj smještena zavičajna zbirka osnovne škole Bistra, koja je uspostavljena 1998. godine, zahvaljujući profesorima i učenicima te škole. Od 70. godina 20. stoljeća prve su predmete prikupili profesori Petar i Mirina Sironić. Kasnije su velik trud u prikupljanje i uređenje zbirke uložile Kata Sever, Ninoslava Heric i Jasenka Eršek, a kao donatorica posebno se istaknula Barica Škreblj. Učenici dodatne nastave iz povijesti u školskoj godini 2004. i 2005. inventirali su predmete zbirke pod vodstvom profesora Domagoja Sironića. Do 1966. ovdje je bila škola. Zbirku imamo tu napisano, zavičajna zbirka osnovne škole Bistra. Prve predmete je skupio moj pokojni otac tamo negdje krajem 60. i početkom 70. To su bile uglavnom zemljane posude. I eto, imao je nekakav, Petar se znao, no, ako niko ne zna, Petar Sironić. Imao je neki nagon čovjek u sebi, koji ne možemo racionalno baš objasniti. Vuklo ga je da skuplja stvari po Bistri i da ih sprema. I evo, da nije on skupio te posude, vjerojatno tih zemljenih posuda više uopće ne bi bilo, jer ja ne znam da postoji ikona još na Bistri. Možda tu i tamo neka na tavanu, ali jako, jako malo. Zbirku danas čini zbirka namještaja, tkanine i pribor za izradu tkanina, posuđe i uporabni predmeti u kući, pribor za izradu cipela, tiskovine i dokumenti kao što su knjige, novine, pisani dokumenti i drugo. Zatim slike, fotografije te zbirka u učionici povijesti. Naša udruga također je pokrenula akciju prikupljanja predmeta koji će poslužiti za osmišljavanje budućeg stalnog muzejskog postava pod nazivom Bistra 1209. na prvom katu zgrade stare škole. Prema idejnom projektu arhitekta Lovre Bauera iz tvrtke Fabrika Arhitekti, stalni izložbeni postav bit će predstavljen u tematske cjeline smještene u četiri prostorije prvog kata. Prva cjelina, prirodno i nadprirodno, interpretirat će elemente važnih prirodnih obilježja Bistre, tradicijska vjerovanja u nadprirodno te tradiciju prerade drvenog ugljena, uglenarenja. U cjelini hiža interpretirat će se odabrani aspekti svakidašnjega tradicijskog života i običaja koji čine važne elemente nematerijalne kulture bistranskog kraja, poput umijeća izrade tradicijskog nakita, umijeća izrade božićnog lustera od slame i kinča od krep papira te izrade gibanice. U trećoj će se prostoriji, u cjelini rad, odnosno zemlja, dati uvid u povijesni kontekst rada na zemlji i u gospodarske običaje. A u četvrtoj prostoriji interpretirat će se povijest školstva u Bistri, te najvažniji kulturno-povijesni i društveni događaj od prvog spomena Bistre 1209. pa sve do danas. U potkrovlju će se uspostaviti dokumentacijski baštinski centar s prostorima za kreativne radionice. A u dijelu prizemlja uredit će se turistički informativni centar sa suvenirnicom, dok će se u drugom dijelu zadržati izvorna namjena – učiteljski stan. U čemu je smisao cijele priče? Jer svaki čovjek se pita, tko sam to ja? Kud ja idem? Što ja hoću? Pa imamo, biologija nam daje svoje odgovore, teologija svoje odgovore. Pa onda imamo neke odgovore, tražimo i u povijesti, i u obitelji, i kao zajednica. To je taj pitanje našeg identiteta. Provedba projekta Ekomuzej Bistra omogućit će obnovu, rekonstrukciju i revitalizaciju stare školske zgrade u suvremen i moderno opremljen kulturno-turistički centar. Ekomuzej bit će središte interpretacije i prezentacije bistranske baštine za sve posjetitelje Bistre s posebnim naglaskom na tradicijskoj kulturi, lokalnim običajima i proizvodima. Ekomuzej Bistra bit će mehanizam očuvanja
i kontinuiranja identiteta za buduće generacije i sve mještane Bistre. Mi smo moderni ljudi, stvorili smo si Bistru, ne popijeva se za badove, stara Bistra, to prekrasno mjesto. Ja sam ponosna i hvala Isus i Marija. I na kraju, ništa nam drugo ne preostaje nego vam zahvaliti što ste uspješno plovili s nama digitalnim bistranskim baštinskim vodama. Pozdravljamo vas u nadi da ćemo ubrzo Noći muzeja obilježavati u prostorijama Eko muzeja Bistra.